Bio je to Bruno Mars na 8. mjestu strane ljestvice, koji je nedavno objavio svoj novi album, naslovljen 24 Karat Magic, koji je najavio istoimenom pjesmom, koja je po vašim glasovima još prije mjesec dana bila i prva kod nas na strane listi. Inače, još uvijek je broj 1, primjerice u zemljama poput Argentine, Izraela i Japana. Vraćamo se među domaće i na 7. mjestu slušamo Maradonu. Maradona je nova stvar, novi singl grupe Jinx. Po vašim glasovima ovoga tjedna skočila s 10. mjesta na broj 7. A posebno je zanimljiva jer u njoj gostuje Davor Gobac, dakako frontman grupe Psihomodo Pop. Inače, glasujte za svoje favorite, pišite nam, glasovati možete i tijekom emisije. Naša adresa elektroničke pošte je top20@hrt.hr. Dakle, na broju 7 slušamo Jinxe i Davora Gobca i Maradonu.